Dobar vam večer, počinje Dnevnik Vinkovačke televizije. Između ostalog, večera smo za vas pripremili. Županijsko povjerenstvo za ravnopravnost spolova sastalo se kako bi donijelo prijedlog akcijskog plana za provedbu mjera iz nacionalne politike za promicanje ravnopravnosti spolova od 2011. do 2015. godine. Vukovarskoj bolnici i njezinoj ravnateljici, doktorici Vesni Bosanac, dodijeljene velike zlatne plakete za sve što su učinili za dobrobit Hrvatske. Petu godinu zaredom američki studenti u okviru razmjene borave u Osijeku. O ravnopravnosti spolova u Hrvatskoj najbolje govori podatak o učešću žena u Hrvatskom saboru. Naime, statistika je nikad lošija. U sabor je izabrano samo 19,8% žena, što je najlošiji postotak od 2000. godine. No i dalje ima volje i želje da se to promijeni, a jedan je to i od zadataka povjerenstava za ravnopravnost spolova na razinama županije. Spomenuto povjerenstvo Vukovarsko-srijemske županije sastalo se danas. A o čemu je sve bilo riječi, zna Zoran Goman. U Hrvatskoj je i dalje situacija zabrinjavajuća kada je riječ o ravnopravnosti spolova, no naša zemlja nije jedina u kojoj su žene manje uključene u društveni život i diskriminirane. Kako bi se situacija poboljšala, o tome vodi računa Vladino povjerenstvo za ravnopravnost spolova. Povjerenstvo za ravnopravnost spolova Vukovarsko-srijemske županije je dužno prema nacionalnoj politici za promicanje ravnopravnosti spolova donijeti akcijski plan. U tu svrhu je i Vladin ured za ravnopravnost spolova uputio svim povjerenstvima za ravnopravnost spolova, znači svi 21 županije, odnosno 20 županija i grad Zagreb, da donesu akcijski plan. Županijsko povjerenstvo za ravnopravnost spolova sastalo se upravo kako bi donijelo prijedlog akcijskog plana za provedbu mjera iz nacionalne politike za promicanje ravnopravnosti spolova od 2011. do 2015. godine. O donesenom akcijskom planu trebala bi se očitovati županijska skupština, s obzirom da je povjerenstvo savjetodavno tijelo Vukovarsko-srijemske županije. Akcijski plan sadrži mjere, znači, koje se tiču promicanja ravnopravnosti spolova, odnosno zdravstva, obrazovanja, znači po segmentima zdravstva, obrazovanja, zatim zdravlja ženi, pogotovo što se tiče otkrivanja raka dojke, preventivne znači mjere, zatim za obiteljsko nasilje, za promicanje žena što se tiče političke participacije. Bez obzira na novi zakon o ravnopravnosti spolova koji je donesen 2008. godine i koji je propisan da bi trebalo biti minimalno 40% podzastupljenog spola u parlamentu, to kod nas nije praksa. Od donošenja novog zakona o ravnopravnosti spolova će se i zapravo i kažnjavati, stranke političke će se kažnjavati, znači kroz tri izborna perioda, tako da će se valjda doći i do te promjene. Rezultati koje smo mi dobili, dakle, i na prošlim parlamentarnim izborima su vrlo porazni. Mi u ovom trenutku u Saboru imamo 121 zastupnika i 30 zastupnica. To vam je, recimo, jedan vrlo apsurdan primjer, kao da, recimo, imate sve razrede u Hrvatskoj u kojoj imate 26 dečkića i 6 curice. Osim ovog pitanja, problem s kojim će se povjerenstvo i dalje baviti je obiteljsko nasilje koje se nažalost u Hrvatskoj ne smanjuje. Moramo reći da je konstantno taj broj čak i povećan. Konstantno se i povećava, kao što recimo imamo primjere ajmo reći na 2010. na 2011. godinu, da u 2011. godini je zabilježeno puno veći broj obiteljskog nasilja. Mislim da se povećalo za otprilike 16%. Na ovoj sjednici govora je bilo i o provedbi projekta Pozor govori žena. To je jedan specijalizirani medijski sadržaj, sad je već star nekakvih 13, čini mi se, godina. Emitirao se pod različitim nazivima. Evo, u zadnjih 10 godina naziv tog medijskog projekta i radijske emisije Pozor govori žena. Emitira se na Hrvatskom radiju Vukovar, trenutno svake nedjelje od 17 sati. Emisija je između ostalog osmišljena i postavljena na temelje podizanja svijesti građanki i građana o potrebi participacije žena. Medijski projekt ima svoju snagu, a Pozor govori žena hvale vrijedan je projekat koji se provodi u suradnji Povjerenstva za ravnopravnost spolova Vukovarsko-srijemske županije i Hrvatskog radija Vukovar. Hvala je vrijedna inicijativa Udruge branitelja Podravke koja je u suradnji s drugim udrugama proizašlim iz Domovinskog rata namijenila veliku zlatnu plaketu doktorici Vesni Bosanac i općoj županijskoj bolnici u Vukovaru. S kojim razlogom doznajte u sljedećim minutama. Dakle, veliku zlatnu plaketu
dodjeljuju udruge branitelja Podravke u suradnji s drugim udrugama proizašlim iz Domovinskog rata, doktorici Vesni Bosanac, za sve što je učinila za dobrobit Hrvatske države. Doktorice, hvala vam. Malo. Ovo je samo jedno u nizu priznanja doktorici Vesni Bosanac, ratnoj heroini Vukovara, koja je dala nemjerljiv doprinos u najteže vrijeme novije hrvatske povijesti. Njezine zasluge i doprinos prepoznala je udruga branitelja Podravke, invalida i udovica Domovinskog rata u suradnji s drugim udrugama proizašlim iz Domovinskog rata. Ova plaketa je spomena sve ono što su ona i osoblje najpoznatije bolnice u svijetu, ratne bolnice Vukovar, učinili za dobrobit Hrvatske. Ovom je prigodom istaknuto osobno zalaganje doktorice Bosanac i njezina velika ljubav prema napaćenom gradu. I mislim da je velika čast i mislim da je nešto neprocjenjivo da se doktorica Bosanac, koja je mogla živjeti i mogla je raditi u bilo kojem gradu u Hrvatskoj, ali i izvan Hrvatske, ona je među prvima odabrala Vukovar, vratila se ovdje i eto, ona danas također živi sa Vukovarom. Nastavila je doktorica Bosanac raditi i dalje i nije se ni nakon 20 godina umorila, jer kako sama kaže, bitka za Vukovar još nije gotova. Puno toga još treba napraviti, premda Vukovar polako poprima obrise kakve je imao i nakon 20. obljetnice priznanja Hrvatske postaje uskoro pravi europski grad. Pa ovo priznanje mi puno znači, zato što evo je baš upriličeno prigodom 20. obljetnice od priznanja Hrvatske države i 14. obljetnice kako je formalno evo Hrvatsko Podunavlje ušlo u redoviti državni sustav Republike Hrvatske. Vukovarci su uložili puno snage da se to ostvari. Doktorica Bosanac je živi primjer upornosti i herojstva kao i osoblje ratne bolnice. Puno je takvih heroja, a jedan od njih je i general pukovnik Mladen Markač. O njemu je novinar i publicist Mladen Pavković na 400 stranica knjige na minuciozan način iznio niz zanimljivih podataka. Objavljene su nikad viđene fotografije, dokumenti i ocrtan ratni pun generala. Knjiga je predstavljena u Ružičkinoj kući u Vukovaru nakon dodjele priznanja doktorici Bosanac. Predstavnici Matice hrvatskih sindikata i Hrvatske udruge sindikata su najavili pokretanje široke akcije prikupljanja 450.000 potpisa za održavanje referenduma o ublažavanju uvjeta za njegovo provođenje. Više donosimo u pregledu ostalih vijesti dana. Akcija bi trebala početi na dan provođenja referenduma 22. siječnja i trajala bi do 5. veljače. Sindikat će se obratiti svojim članovima i članovima sindikata zaposlenim u srednjim školama. To je odgovor sindikata novoj vladi na pokušaj izbjegavanja poštivanja prethodno postignutog dogovora i sporazuma s prošlom vladom o provođenju referenduma, o referendumu paralelno sa nadolazećim izjašnjavanjem građana o pristupanju Republike Hrvatske Europskoj uniji. Kako stoji u priopćenju nezavisnog sindikata zaposlenih u srednjim školama Hrvatske područnog ureda Vukovarsko-srijemske županije, referendumi mogu postati važno sredstvo jačanja volje naroda pred domaćom i evropskom političkom birokracijom. Drugu godinu za redom udruga Zvuk svjetlosti organizira u Županji koncert protiv nasilja među mladima. Nije svejedno. Koncert će biti održan 4. veljače 2012. godine u spomen na tragično stradalog Miroslava Tunjića i druge žrtve nasilja među mladima. Za sudjelovanje na koncertu pozvani su mladi bendovi koji mogu svirati uživo i da imaju svoje autorske pjesme. Priliku će dobiti 6 sastava. Trebaju biti s područja županije, imati demo snimku izvedbe i da nisu nastupali na prošlogodišnjem koncertu. Detaljnije informacije mogu se dobiti na mail adresi zvuksvjetlosti@gmail.com. Na sinoć održanoj koordinaciji predsjednika gradskih i općinskih odbora mladeži HDZ-a raspravljalo se o rezultatima proteklih parlamentarnih izbora. Poseban osvrt je bio na one sredine u županiji gdje je HDZ odnio pobjedu i osvojio najveći broj glasova. Mladež HDZ-a inače nastavlja aktivno sudjelovati u svim društvenim aktivnostima. Tako je tijekom prosinca provedeno niz humanitarnih akcija s ciljem pomoći socijalno ugroženim skupinama i pojedincima. Predsjednik mladeži Nikola Mažar pozvao je mlade da glasuju za ulazak u Europsku uniju, jer punopravno članstvo otvara niz mogućnosti mladima i obrazovanim ljudima.
U protekla 24 sata na području policijske uprave Vukovarsko-srijemske u tri slučaja na graničnim prijelazima pronađeno i oduzeto ukupno 3099 tableta koje spadaju u opojne droge. U sva tri slučaja za pronađene tablete nije postojala potrebna medicinska dokumentacija. Na graničnom prijelazu Gunja u Audiju austrijskih registarskih oznaka kod 44-godišnje bosansko-hercegovačke državljanke pronađeno je 2720 tableta, na graničnom prijelazu Bajakovo u autobusu kod 54-godišnje srpske državljanke pronađeno je 240 tableta, a na istom prijelazu i u Škodi Fabi i zagrebačkih registarskih oznaka kod 27-godišnjeg hrvatskog državljanina pronađeno 139 tableta. Spomenute tri osobe se terete zbog počinjenja prekršaja zakona o suzbijanju opojnih droga. Već petu godinu za redom Osječki ekonomski fakultet u organizaciji EVOBA posjećuju američki studenti iz prestižnog američkog sveučilišta u saveznoj državi Illinois, koji broji preko 50.000 studenata. Zanima li vas što je EVOB te kako su se američki studenti snašli u našem okružju? Pogledajte sljedeću priču. EVOB je udruga koja djeluje pri Ekonomskom fakultetu u Osijeku, a u suradnji sa Američkim sveučilištem iz Illinoisa organizira već petu godinu zaredom posjet američkih studenata Osijeku. Dakle, EVOB je kratica od engleskih riječi Entrepreneurs Without Borders, što u prevodu znači poduzetnici bez granica. Izvorno smo osnovani na Američkom sveučilištu Urbana-Champaign, nedaleko od Chicaga, a tu suradnju inicirala je profesorica Slavica Singer sa našeg fakulteta. I potpisan je ugovor o suradnji, dakle, dva fakulteta, i od 2008. godine smo osnovani na našem fakultetu i već peti put, dakle, dolaze američki studenti u posjetu. Ove godine je u Osijek došlo 12 studenata iz Amerike, a članovi udruge, njih trenutno 50-ak, pripremili su im bogat program za tjedan dana koliko ostaje u gradu na Dravi. Posjetili su tako Đakovo, Ergelu Lipicanaca, poslušali predavanje dekana te učili hrvatski jezik. Posjetit će svakako i Vukovar i Ilok. Smješteni su kod svojih kolega u Osijeku, a osim što su prezadovoljni viđenim, stekli su i dobar dojam o našim ljudima te mnogobrojna poznanstva. Da, upoznala sam dosta dragih ljudi i svi mi se sviđaju. Nadam se da ću ostati u kontaktu sa svima koje sam upoznala i nadam se da ću moći ugostiti neke od vaših studenata u 9. mjesecu, iako sam zahvalna na gostoprimstvu domaćina. Vjerujemo kako će Marija ostati u kontaktu s nekim iz Hrvatske, jer kao buduća ekonomistica svojim znanjem može pridonijeti jačanju poduzetništva kod nas. Naime, na njenom univerzitetu se puno više praktički radi. Kako smo suočeni s recesijom, iz ove suradnje se razvila i ideja održavanja okruglog stola s temom kako biti uspješan poduzetnik u vrijeme recesije. Pa da, zapravo kako biti uspješan poduzetnik u vrijeme krize mogu nam reći najbolje uspješni poduzetnici koji su to, dakle, uspjeli opstati i rasti i razvijati se u vrijeme krize. Dakle, naši današnji gosti su i naši lokalni poduzetnici. To su pet poduzetnika iz grada Osijeka. Budući ekonomisti su iz iskustava izravno upoznati s trenutnim zakonitostima koje vrijede u vrijeme krize. Naravno da su iskustva studenata stečena na studiju dragocjen savjet i poduzetnicima. EVOB je dakle ispunio zadaću. Svrha je bila zapravo kako studentima približiti svijet poduzetništva. I dok se Amerikanci očito kod nas dobro osjećaju, pitanje je kako ćemo se mi osjećati u Europskoj uniji. Bude li u nedjelju većina građana Hrvatske dala svoj pristanak za ulazak u ovu veliku obitelj? Ovih smo dana doslovce bombardirani raznim promidžbenim porukama o blagodatima Europske unije. No naravno ima i onih koji cijelu ovu priču tako ne doživljavaju. Jedan primjer donosimo večeras i mi. Hrvati su prije 20 godina donosili važnu odluku o osamostaljenju Hrvatske i odcjepljenju iz bivše Jugoslavije. Sada je ponovo na redu važna odluka hoćemo li ostati na Balkanu ili biti dio zapadne europske civilizacije kojoj odavno pripadamo. Još samo 5 dana dijeli nas od te velike odluke i referenduma na koji će, vjerujemo, izaći veliki broj građana Lijepe naše. A za Lijepu našu prije 20 godina i njezinu samostalnost i suverenost borio se u domovinskom ratu daleko od svoje domovine Englez iz Yorkshira, danas sa dvojnim državljanstvom, stalno nastanjen u Vinkovcima, Steve Gaunt. Mnogi prolaznici mogli su ga danas uočiti u središtu grada gdje je dijelio letke o ne ulasku Hrvatske u Europsku uniju. Kampanju je organizirao samoinicijativno i o svom trošku od mirovine. Političari su za, oni će dobiti više plaće. Zastupnik u Europskoj uniji ima 78.000 euro godišnji, 300 euro svaki dan da ide tamo.
Naravno su političari za, ali mi obični ljudi, mi moramo biti protiv. Mi ćemo gubiti sve što imamo. Već su prodali sve što mi imamo i na telekomunikacije i tako dalje. I ovaj mali što imamo sve i za prodaj, samo pitanje je cijena. Kada uđemo u Europsku uniju, dobri poznavatelj europskih prilika Steve Gaunt kaže građani Hrvatske neće tako lako moći do posla na zapadu. Ne može za još 7 godina ići u druge zemlje raditi. I gdje ćemo raditi? U Romaniju, u Grčku. Ne, hvala. Bolje i ovdje. Prije 20 godina ja sam borio za hrvatski samostalnost. Evo, ja nisam spremni po 20 godina pozlije da samo to baci. Bez veze. Steve nije jedini koji je protiv ulaska Hrvatske u europsku obitelj, no ipak ima i onih koji su za. Jeste li za ulazak Hrvatske u Europsku uniju? Jesam. Zašto? Pa bit će bolje mladima. Jesam i nisam. Zašto jesam, a zašto niste? Pa ne znam. Kako vidite Hrvatsku? Pa loše. Loše, zato što se loše vlada. A da li će biti bolje, vidit ćemo. Po meni neće biti bolje. Jeste li za ulazak u Europsku uniju? Naravno. Zašto? Pa, zato što je bolje biti u njoj nego bez nje. Dobro. Što će nam to lijepoga donijeti? A što će nam lošeg donijeti? Naime, koliko smo mi dobri, koliko imamo kult rada, koliko imamo poštenja, tako će nam i biti. Dakle, optimistični ste? Jako. Vjerovatno će nam biti bolje i ljepše nego što je danas. Tamo nam je mjesto. Tamo nam je bilo mjesto i tamo i jesmo. Prema tome, normalno je da mi uđemo u Europsku uniju. Glasam za u nedelju, sigurno. 100% ne. Zašto? Pa bezbroj razloga. Mi smo u stvari u Europi. A ako smo u Europi, znači trebamo ulaziti u Europu. A na ovaj način 100% ne. Mišljenja su dakle podijeljena, a odluka je samo na vama. U bilo kojem slučaju, u nedjelju ispunite građansku i demokratsku obvezu i izađite na referendum. A o ovoj, složit ćete se, značajnoj temi govora će biti i u večerašnjem izdanju emisije U žarištu. Svakako preporučujemo da nas gledate, jer naši će sugovornici biti ljudi koji nisu za ulazak u Europsku uniju. Obrazloženje takvog razmišljanja pogledajte u 21 sat. U Dnevniku toliko. Lijep vam pozdrav.